Ja sam osobno kada sam došao, kada sam vidio projekat, učinilo mi se da ipak malo previše novaca što se tiče stadiona. Kada bismo mi krenuli u ovu godinu sa 20 milijuna kuna koliko je predviđeno projekat stadiona, mi ne bismo imali za apsolutno ništa dalje i idućih nekoliko godina bili bi vezani. Ono što sam napravio, okupio sam dakle prije nekakvih 10-ak dana, možda i malo manje, okupio sam predstavnike Nogometnog kluba Bjelovar, okupio sam predstavnike Atletskog kluba, bio je tu glavni projektant gospodin Gezi, došli smo do jednog realnog, racionalnog dogovora, dakle da će se na postojećem stadionu, koji je takav kakav je, napraviti jedna atletska staza do recimo 1 milijun kuna, da se to doista izbalansira, to postane praktički jedan atletski stadion koji će zadovoljavati sve postojeće uvjete one ranga natjecanja kojim se naši atletičari natječu i postižu sjajne rezultate. I to je gospodin Iveković Obiručik prihvatio. S druge strane, mi imamo taj prostor famozni, evo, vidjeli ste danas gdje se praktički imamo lisice, gdje imamo jedno šipražje, gospodin Korušić tu u pravu, to je državni nemar. Međutim, evo, mi smo uputili dopis, zahtjev da nam ponovno daju pravo građana na toj navedenoj parceli. Planiramo tamo stadion, naravno da taj stadion više ne košta 20 milijuna kuna, bit će to bliže između 10 i 12 milijuna kuna po riječima projektanta koji vodi taj projekat. Evo, ja mislim da smo tu uštedili 6 do 7 milijuna kuna, zadovoljavamo sve uvjete da nogometni klub bude jednog dana možda i u drugoj ligi. Stavili smo tu neke normalne razmjene i proporcije i onda mi naravno možemo se zadužiti i možemo napraviti i nogometni stadion.